Što je preživljavanje? Preživljavanje je rad svakog čovjeka na sebi i okolini, od našeg rođenja do smrti. Svi kroz život preživljavamo na razne načine. Tehnike preživljavanja prvo su razvile životinje, zatim praljudi, a razvijaju se i sve do danas. Sve tehnike preživljavanja uglavnom se sastoje od osnovnih vještina, orijentacije, tjelesne pripreme, izrade i korištenja priručnih oružja i oružja, izrade zaklona, paljenja vatre i sakupljanja vode, jestivih biljki i ulova životinja. Važna je i signalizacija i prva medicinska pomoć kod ozljeda i trovanja. Predstavit ćemo vam dio opreme koji bi se sam trebao imati svaki posjetitelj prirode. Osnovna oprema su različita kresiva, vodootporne i vjetrootporne šibice, džepni nož i mobilni telefon, komad užeta ispleten na navlaci džepnog nožića. Prije nego što se uputimo u prirodu, uvijek trebamo nekoga obavijestiti. Kažemo kamo idemo, koliko dugo nas neće biti i što planiramo. Ako ne poznajemo teren, dobro je označiti put granama, kamenjem ili u blatu. Treba odrediti orijentire, a to su statične točke koje se ne miču, kao što su na primjer vrhovi planina ili veća stabla. Ako ne možemo naći put i svoje orijentire, moramo si priznati da smo se izgubili. Izradit ćemo nacrt kako se spasiti iz te situacije. Pitku vodu možemo pronaći ako smo naletili na izvor ili potok. Kišnica je pitka ako ne stoji dugo. Vodu možemo naći u lokvi, u dubinama, u šupljinama stabla, u dubinama većih stijena. Vodom oprez zbog mogućih bakterija. Vatru ćemo uložiti pomoću kresiva ili šibica. Kao gorivo možemo koristiti suhu travu, vanjski sloj brezove kore i tanke smrekove iglice. Vatru održavamo čitavu noć kako bi nas zaobilazile divlje životinje, kako bi nas grijala, a tako smo i vidljivi ako nas traže. Bivak ili sklonište možemo napraviti od materijala na terenu. Oslova se radi od snažnih grana, a krov od smrekovih borovih grana. Paprat ili mahovine. Na tlo možemo staviti suhu travu, lišće ili paprat. Kao sklonište može poslužiti i neki prirodni zaklon, na primjer rupa ili urušeno drvo. Sa nama je gospodin Mario Rusek, menadžer u kriznim situacijama koji ima iskustva preživljavanja u Africi i Kini. Možete li nam reći koliko dugo čovjek može preživjeti bez hrane i bez vode? Naravno. Istraživanja pokazuju da čovjek bez vode može izdržati 3 dana, a bez hrane i do 7 dana. Hvala. A koje su biljke pogodne za preživljavanje u našim krajevima? Biljke u našim krajevima imamo dosta jestivih biljaka. Na primjer, bobice, borovnice, šparoge, jagode, koprijeve, bazge. No, poželjno je prije konzumacije pročitati o raznim biljkama, o njihovim nuspojavama, te tako pristupiti. Hvala. A gdje možemo steći vještine o preživljavanju u prirodi? Vještine preživljavanja u prirodi možemo steći na više lokacija, na primjer škola preživljavanja u prirodi, mali izviđači i planinarska društva nam uvelike mogu pomoći u edukaciji. Hvala na odgovorima. Nema problema. 5 osnovnih savjeta za preživljavanje. Prvo, najvažnije je da ostanete smirni i fokusirani kako bi donijeli dobru odluku. Ne smijete paničariti. Drugo, voda, zaklon i hrana najvažniji su za preživljavanje, a jedan od najvažnijih alata je oštar nož. Treće, morate si reći, napravit ću sve što treba da preživim i nastavim dalje. Nikada ne odustajte. Četvrto, koristite resurse oko sebe kako bi izgradili sklonište i našli hranu, ali se trudite ne uznemiravati okoliš. I peto, uzmite u obzir ovih 5 faktora. Vrijeme, to jest temperaturu zraka zbog vrste zaklona, drvo, to jest koliko ga ima u okolici za ogrjev i zaklon, migoljice, to jest pauke, škorpione i zmije koje vas mogu ugristi i otrovati, opasnosti od onoga što može pasti na vas ili vas napasti, na primjer kamenje ili velike životinje, i vodu, to jest gdje ćete ju naći i kako se opskrbiti.